Pozdrav svima, ovdje Omar sa omizio.com i kao što vidite ovdje danas smo se dočepali bijele varijante iPhone 5, tako da sam odlučio da na brzinu napravim još jedan kratki unboxing video i pokažem kako izgleda bijela varijanta iPhone 5. Mislim da su do sada već svi prilično upoznati sa specifikacijama i izgledom novog iPhone-a, tako da neću vam ovdje previše pričati i objašnjavati u što gledate. Ako do sada niste upoznati s iPhone-om, punu recenziju možete naći na Omizio stranicama, a ja ću vam staviti link dole u opis ovog videa.